Dragiša Ivanović i vidimo ovdje prvi poen na ovom meču u korist košarkašica osnovne škole Branko Božović. Igračica sa brojem 13 je poentirala, to je Nevena Jovanović. Mi vidimo za razliku od prošle utakmice kada je bilo nevjerovatno malo poena, danas očigledno bit će i tekako u ovom meču koševa. Nema ovdje poena, ali još jedan napad za ekipu Dragiša Ivanović. Duel šampiona, naime Dragiša Ivanović, osnovna škola je bila prvak 2018. a Branko Božović prvak 2019. godine. Vrlo interesantno, osnovna škola Dragiša Ivanović je sa Zlatice, osnovna škola Branko Božović iz Zagorića. Poštovani gledalci, dakle četvrti meč, vjerujem da pratite sa nama danas, vrlo interesantnih ima i mečeva i poteza. Zanimljivo je gledati naravno utakmice i na ovom nivou. I vidimo, nema koša, još jedna lopta za igračice Dragiša Ivanović tima. I još jednom da ponovim danas da su utakmice na ovom nivou traju, dakle, 4/4 po 8 minuta. Prilika za ekipu Branka Božovića, nema koša. I lopta samo za sastav Dragiša Ivanovića. 2-0 vodi Branko Božović na samom početku meča. Napada Dragiša Ivanović. Pokušaj ovdje za 3 poena. Nema koša. Ali evo, još jedne prilike za ekipu Dragiša Ivanovića. I da vidimo. Ne. Greška u koracima. To je oduzeta je lopta i pripaće sada igračicama ekipe Branka Božovića. 5:45 do kraja prve četvrtine. Loptu sada vodi igračica sa brojem 5, to je Andreja Vulikić. Onda Anđela Rakočević. Anđela Rakočević pokušaj, nije uspjela ovdje da prođe. I sada ide ekipa Dragiša Ivanovića. Dobro ovdje ide taj napad. Loptu ima Zejak. Da vidimo sada otvoren šut za 3 poena. Nema koša, nije uspjela Nada Drobnjak. Ali evo još jedno, to je to. Pogodak. Nada Drobnjak je to. 2:2, poštovani gledalci. 3 minuta su protekle igre u prvoj četvrtini. I vidi se ovdje očigledno, što bi se reklo, izgleda da će ovo biti jedan ravnopravan egal meč za razliku od sva ona tri pređašnja danas. Nema ovdje koša, prilika za još jedan napad, ali ipak opet su se lopte domogli igračice Branka Božovića i pogodak vrlo lijepo table. Sjajno. Pogodak Anđele Rakočević. I pogodak i na drugoj strani. Pogađa ekipa Dragiše Ivanovića. Da vidimo, nema ovdje koša. Dakle, 4-4 je rezultat. 3:55 do kraja prve četvrtine, poštovani gledalci. Vrlo ujednačen meč i sigurno da ovdje možemo očekivati neizvjestan susret. Da podsjetim, sudije meča su Danilo Vuković i Vladimir Mugoša. Odlično danas rade svoj posao, sjajna arbitraža u sva tri meča i naravno za sada i u ovom četvrtom danas po redu. 4-4 rezultat. I poeni vođstva ekipe Dragiše Ivanovića. Pogodila je igračica sa brojem 12, to je Andreja Đurić. 6:4 vođstva ekipe Dragiše Ivanovića. Tri minuta do isteka prvog perioda meča, još jedan napad za ekipu Dragiše Ivanovića. Nada Drobnjak,
Drobnjak i dalje nada, vrlo lijepo, pogledajte kako je to sa izvela, ali nije uspjela da pogodi. Nevena sa brojem 13 je Nevena Jovanović. 6-4 vođstvo Dragiše Ivanovića. I lopta sa strane za upravo Nevenu Jovanović. Dobra lopta za Anu Gligorović i sada nema prilike za drugu stranu. Evo prilike da se poveća prednost. I to je sada već prilika da vidimo i loptu sa strane, poštovani gledoci, minut 50 zapravo do kraja prve četvrtine, 6-4 vođstvo Dragiše Ivanovića i još jedan poen, pogodila je sjajno Nada Drobnjak. Nema ovdje koša, 8-4 vođstvo Dragiše Ivanovića. Andreja Đurić za Nadu, još jednom Nada Drobnjak koja odlično igra danas. Nema ovdje koša, nije pogodila Andreja Đurić. Ali Nada Drobnjak, ni ona ne pogađa. Vrlo interesantno. Vrlo interesantno, poštovani gledaoci. I lopta sa strane za Anđelu Rakočević. I odlična sada, kako je sjajno ovdje otela loptu Andreja Đurić i poeni. 10-4 vođstvo Dragiše Ivanovića, poštovani gledaoci. Odlična utakmica ova četvrta danas po redu. Vrlo dobro se igra. Kvalitetno organizovano, još jednom sjajno ovdje otima loptu Nada Drobnjak i pogađa i sada prave dobru razliku igračice Dragiše Ivanovića, velika sada prednost na 20 sekundi prije isteka prve četvrtine ove četvrte utakmice današnjeg programa Ligi osnovnih škola BMAX. 12-4, još 12 sekundi do kraja prve četvrtine. Šta će učiniti igračice ekipe Branka Božovića? Nema koša i nema opet koša, nije uspio taj pokušaj Nevene Jovanović. I zadnji, posljednji sekundi, nema više vremena za bilo što u prvoj četvrtini. Nema vremena za bilo što u prvoj četvrtini, poštovani gledaoci. 12-4, bolja igra ekipe osnovne škole Dragiša Ivanović, dobar prvi period ovog susreta. Yeah.
Poštovani gledalci, očekujemo početak druge četvrtine, četvrte utakmice današnjeg programa Lige osnovnih škola B-Max, osnovna škola Dragiša Ivanović i osnovna škola Branko Božović. Poslije prvih 8 minuta igre, osnovna škola Dragiša Ivanović vodi sa 12-4. Odličan, odličan meč. Liči da će biti najbolja utakmica današnjeg programa, makar za sada ono što vidimo, još jedan napad. Međutim, nije prošao taj napad ekipe Dragiša Ivanovića. Ali još jedna šansa i to je Nada Drobnjak koja blista danas. Nada Drobnjak, igračica sa brojem 15. Evo prilike za 3 poena, neće, nema koša. Inače, na klupi ekipe osnovne škole Dragiša Ivanovića je Jasna Lješković, a na suprotnoj strani Ivica Rečević. Lopta za Anđelu Rakočević, šut je to, nema pogotka. I igračice ekipe Dragiša Ivanovića su odlično odigrali taj drugi dio prve četvrtine, mnogo kvalitetno i stekle su vrlo, vrlo dobru opipljivu prednost koja sada iznosi 8 poena. Andreja Đurić, da vidimo, pa onda to je bio pokušaj Bojane Tomašević. I lopta za ekipu Branka Božovića. Anđela Rakočević. Anđela Rakočević i dalje. Naravno, ističe vrijeme za napad, još 5 sekundi za organizaciju napada. Šut je za 3 poena, nije uspjela pogoditi Mija Varagić. 6 minuta i 10 sekundi do isteka druge četvrtine. 12-4 vodi ekipe Dragiša Ivanovića. Andreja Đurić. Đurić, i dalje Đurić. Lopta prema Nadi, ipak ne može se to uhvatiti, nema Nade, čak ni Nada da može takvu loptu da zaustavi, da primiri. Anđela Rakočević, Varagić, Varagić, i dalje Varagić, prilika za šut, dobro je to bilo, vrlo lijepo, Mija Varagić, jedan od najatraktivnijih poena u dosadašnjem toku meča, zaista, zaista zanimljiva putanja lopte i visoka preciznost u šutu. 6 poena za ekipu Branka Božovića, 12 za ekipu Dragiša Ivanovića, i vidite i na drugoj strani poentira Andreja Đurić, vrlo lijepo. 14-6, vođstvo Dragiša Ivanovića. 4 minuta i 20 sekundi do kraja druge četvrtine. Rakočević. I kako je ovdje majstorski došla, da vidimo, došla je do lopte Tomašević, Bojana Tomašević, ali ipak nema poena poslije toga. Jovanović ipak otima loptu Andreja Đurić. Evo prilike, neće koš. Još jednom došla Đurić do lopte. Još jednom nije uspjela pogoditi. I treća šansa i treći uspješni pokušaj. Andreja Đurić. Andreja Đurić. 16-6 vodi ekipe Dragiša Ivanovića. 10 poena prednosti. Nije uspjela ovdje da pogodi Anđela Rakočević, ali još jednom lopta za nju. Rakočević, nema trojke, neće lopta u koš. Uhvatila loptu Nevanja Jovanović, međutim ona ipak lopta dolazi u posjed igračica Dragiša Ivanovića, ali sjajna ovdje Rakočević, evo prilike i pogađa. Lak posao za nju, Anđela Rakočević ne propušta ovakve zicer situacije i smanjuje prednost na 8 poena. U
Nada Drobnjak, Nada Drobnjak, pogledajte. I ipak je zaustavljena, odlično je prihvatila loptu Varagić, upućena lopta za Rakočević, Rakočević još jednom i pogađa. 4 nije napojena za vrlo kratko vrijeme. Lijepa ministerija, sada samo 6 pojena prednosti u korist Dragiša Ivanovića na 2 minuta i 27 sekundi do isteka druge četvrtine. Četvrte, posljednje utakmice današnjeg programa Ligi osnovnih škola. Bemax ovdje u Podgorici, još jednom Nada, ide Nada. Nada, da vidimo. I lopta sa strane će sada biti za ekipu Dragiša Ivanovića. I sada već tu neuspjela kombinacija. Rakočević, Varagić, Varagić, ali odlično otima loptu Rajković i pogodak. Naravno, Nada je to, Nada je to, Nada Drobnjak. A rekoh, malo čas je sjajno otela loptu Anja Rajković, igračica sa brojem 13 u redovima Dragiša Ivanovića. Pejušković je igračica sa brojem 7 u sastavu osnovne škole Branko Božović. Đurić, Đurić, Nada, Nada, ide Nada Drobnjak, i dalje Nada, lijepo, vrlo lijepo, ali nema koša. Hvata loptu ipak Anja Rajković. 55 sekundi do isteka druge četvrtine. 8 pojena prednosti u koristu košarkašica osnovne škole Dragiša Ivanović. Lopta sa strane za Andreju Đurić. Još jednom Đurić. Evo prilike za 3 pojena. Otvoren šut. Nema koša. Ipak tu je Tanja Malesija. Tanja. Tanja pa Nada. Ide Nada. Ide se 9 sekundi do kraja druge četvrtine, poštovani gledaoci. Varagić. Varagić odlično ovdje prolazio i dalje ide sama do kraja. Vrlo lijepo, vrlo fino, vrlo uspješno, vrlo učinkovito. To je Mija Varagić. Novi poeni. 22 sekunde do kraja druge četvrtine. 6 pojena prednosti u korist Dragiša Ivanovića. Ide Nada Drobnjak. Nada, Nada, Nada. Čeka očigledno da skoro do kraja, ali ne može baš do kraja da se ovdje vodi lopta, jer je, nije baš to u skladu sa vremenom trajanja napada. I ovdje nema koša i prilika sada 3,4 do kraja druge četvrtine, prilika da se šutira iz velike daljine. Da vidimo. I pokuša je to, nema koša. Pokušala je Mija Varagić. Dakle, poštovani gledoci, završena je i druga četvrtina utakmice. Osnovna škola Dragiša Ivanović vodi protiv osnovne škole Branko Božović poslije dvije četvrtine sa 18-12. Eto, svakako, dragi gledoci, ostanite uz nas. Vidimo, vidimo da drži priključak ekipa osnovne škole Branko Božović i da ima ovdje momenata za neizvjesnost rezultatsku. Lijep, lijep susret za sada.
Poštovani gledalci, očekujem početak i treće četvrtine, posljednje utakmice današnjeg programa Lige osnovnih škola B-Max, susret poslije prvih 16 minuta, zapravo poslije dvije četvrtine. Osnovna škola Dragiša Ivanović vodi protiv osnovne škole Branko Božević sa 18-12. Evo sada da vidimo, dobra utakmica, možemo biti zadovoljni, napad ekipe Branka Božovića. Lopta za Rakočević, onda tu je Jovanović. I sada vidimo sada, dobro ide protiv napad, tu je Andreja Đurić, do kraja Andreja Đurić, nema koša, evo sada šanse i to je to, Nada Drobnjak. Fantastična partija Nade Drobnjak. I još jednom dolazi lopta do igračica ekipe Dragiša Ivanovića. Pogledajte, i sada završava sigurno Andreja Đurić. Vrlo elegantno, uspješno, smireno i efikasno. I pogledajte koliko grešaka samo igračica Branka Božovića na početku ove treće četvrtine. Još jednom Nada Drobnjak poentira, još jednom Nada. 14 čak njenih poena u dosadašnjem toku utakmice. I pogodak na drugoj strani, lijepo je to bilo, poentirala je Varagić. A zanimljivo, dragi gledalci, 14 poena Nade Drobnjak i 10 poena za Andreju Đurić u ekipi Dragiša Ivanovića. 24-13 vodstvo ekipe Dragiša Ivanovića. Još jednom Nada Drobnjak, evo prilike da se šutira za 3 poena. Dobro, to ide i da. Nada Drobnjak, 17 njenih poena. Fantastična njena preciznost. Vidjeli smo kako je uspješna i u šutu za 3 poena. Velika sada prednost igračica Dragiše Ivanovića. 13 razlike iznosi u ovom trenutku. 13 poena razlike je ta prednost Dragiše Ivanovića. Varagić za Rakočević, ali vidite, repriza, 3-4 situacije na početku treće četvrtine. Gotovo nevjerovatno kako lako gube loptu igračice Branka Božovića. Vrlo velike probleme imaju te igračice, te košarkašice u samoj organizaciji napada, a to umješno kažnjevaju košarkašice osnovne škole Dragiša Ivanović i zbog toga djeluju odlično, imaju 13 poena prednosti i grabe ka velikoj pobjedi danas ovdje. Lijepo. Tanja Malesija. 15 razlike na 5 minuta prije isteka treće četvrtine. Posljednje četvrte utakmice današnjeg programa Lige osnovnih škola B-Max. Ovo je velelepnoj hali. I pogledajte kako sada nevjerovatne scene, bolje reći, u ovoj trećoj četvrtini. Opet pogađa Andreja Đurić. Scene se svode na to da Branko Božović gubi loptu, a Dragiša Ivanović da iz kontri poentira i dolazi do ogromnih, sada već 17 poena prednosti. Sa brojem 15 je Ana Gligorović u redovima Branka Božovića, a Nita Mučalica sa brojem 8. A sada pokušaj desetke Anđele Rakočević, međutim da vidimo, prihvatila je dobro loptu Ana Gligorović i lopta još jednom za igračice Dragiša Ivanovića. Evo sada prilike, Nada je to, nema koša, još jednom Nada, novi poeni, Nada Drobnjak. Ogromna prednost Dragiša Ivanovića. Da li je ovo možda i prelovna četvrtina ove utakmice, poštovani gledaoci? 33-14 vodstvo Dragiša Ivanovića. I pogledajte još jednom kontre. Da li je ovo četvrtina koja se zove kontre?
Nada Drobnjak, još jednom 21 njen čak poen, 21 poen njen, a igračice Branka Božović je ukupno 14. Još jednom Nada. Ali poštovani gledalci, moram da konstatujem da rekao mi je trener ekipe Branka Božović Ivica Rečević da je njegov sastav danas oslabljen, tako da je to vrlo, vrlo bitan moment. I svakako da to često utiče direktno na rezultat. I ovdje poeni koš, sada već 37-16, vojstvo Dragiša Ivanovića, 2 minuta i 37 sekundi pristeka treće četvrtine ove utakmice. Još jednom Nada, Nada Drobnjak, Nada za tri, da li će opet pogoditi? I hoće! Fantazija je to! Fantazija je to! Igrala je sjajno Anastasija danas, a vidimo sada kako dobro igra Nada Drobnjak, čak 26 njenih poena, poštovani gledalci. Još jednom lopta za igračice Dragiša Ivanovića. Evo sada prilike i poentira sigurno Tanja Malesija. Tanja Malesija poentira. Rekoh, danas je sjajno igrala Anastasija Begović u redovima Milorad Musa Burzan osnovne škole, a pogledajte, ovdje se nastavlja nevjerovatna serija poena, 28 poena za Nadu Drobnjak, 44-16. Minut 39 do kraja treće četvrtine. Lopta sa strane za Varagić do Mučalice, Anita Mučalica. I sjajno ovdje preotela loptu Bojana Tomašević. Sada Drobnjak. Evo sada prilike. I nema koša. Nije došlo tu do poena, ali i dalje šta će biti? I lopta pripada igračicama Branka Božović, osnovne škole Branko Božović. Dakle, poštovani gledalci, 45 sekundi do kraja treće četvrtine, 44-16, vojstvo Dragiše Ivanovića. Pejušković, sa brojem 7, Jovana Pejušković. Ali pogledajte, sjajno je sada otela loptu Tanja. Ide Tanja, neće, hoće li opet Tanja? Lopta za Nadu, Tanja do Nade. Da, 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 Nada Drobnjak, 30 njenih poena. Čudesna partija Nade Drobnjak danas, poštovani gledalci. 15 sekundi do isteka treće četvrtine. Još jednom lopta dolazi kod Nade. Ide Nada još jednom. Ide Nada. Neće Nada pogoditi ovaj put. Evo da vidimo, tu je Čurović sa brojem 5. Sa brojem 5 Čurovića, sada je poentirala četvorka Teodora Zejak. Poštovani gledalci, završena i treća četvrtina, sigurno vojstvo, 48-16, vojstvo igračica Dragiša Ivanovića. Fantastična partija igračice sa brojem 15, Nade Drobnjak, koja je do sada zabilježila čak 30 poena. Oh, God.
Poštovani gledalci, očekujemo početak i četvrte posljednje četvrtine, četvrte posljednje utakmice današnjeg programa Lige osnovnih škola B-Max ovdje u Podgorici. Ekipa osnovne škole Dragiše Ivanovića vodi protiv osnovne škole Branko Božović sa 48 prema 16, ogromna razlika i zaista teško ekipa Branka Božovića, oslabljena ekipa, to moramo konstatovati, tako nam je rekao Ivica Rečević, oslabljena ekipa danas Branka Božovića, zaista zaostaje mnogo rezultatski, ima velike probleme u napadu, pogotovo u napadu, i to je već prednost, čak ogromna, 30 razlike, 32. Nevena do Mije, Varagić nema koša. Tanja za Andreju, Andreja Đurić, nema koša, Andreja Đurić koja odlično igra danas, Andreja Đurić do sada osvarila 12 poena, a Nada Drobnjak čak 30, pokušaj ovdje, nema koša, Rakočević je to bila, još jedan napad igračica Dragiše Ivanovića, 5 minuta i 48 sekundi do kraja ovog meča. Pogodak, to je Mija Varagić, vrlo lijepo od table, poeni. Dobro igra danas Varagić, 8 poena za nju, 8 poena i za Rakočević, za Anđelu Rakočević. Da vidimo još jedan pokušaj, nema ovdje koša, ali lopta još jednom za igračice Dragiše Ivanovića. Evo sada prilike. Šut praktično gotovo sa linije slobodnih bacanja, nije poentirala Teodora Zejak. Rakočević, Varagić. I lopta sa strane za Varagić. Gligorović, dobra asistencija i pogodila je Nevena Jovanović. I vidjeli smo dvije odlične akcije igračica Branka Božovića, ali naravno sada je kasno i prekasno da se i razmišlja o eventualnom preokretu. Ogromna je to situacija u smislu rezultatskog minusa. Možemo već sada reći da je sve gotovo, poštovani gledalci. Nema ovdje koša, da vidimo, došla ipak do lopte Anđela Lučić, nema ni ovoga puta koša, hvata loptu Nevena Jovanović, Rakočević, Gligorović, Varagić, Mija. I prilika sada za slobodna bacanja. Na liniji penala je Mija Varagić. 3.39 do kraja utakmice. 48 prema 20 vođstvo ekipe Dragiše Ivanovića. Poštovani gledaoci. Nema koša iz prvog pokušaja. I drugog puta, vrlo lijepo, to je Mija Varagić. Deveti njen poen, ona je najefikasnija u redovima ekipe Branka Božovića. Ide sada Đurić, pa onda lopta za Tanju. Tanja Malesija do Andreje Đurić. Andreja. Andreja, odlično. I sada već da vidimo prilika za penale. Na liniji penala je Andreja Đurić.
koja je postigla do sada 12 poena, je u stoji nosi broj 12, ali bez obzira što nosi broj 12, vjerujem da želi 13. poen postići. Ne želi sigurno, ali nije uspjela iz prvog puta, vjerovatno će uspjeti iz drugog puta. Zapravo nije vjerovatno, nije uspjela pogoditi. Minut 52 do kraja ove utakmice. Varagić i sjajno ovdje Tanja presjekla je loptu. Tanja, ide Tanja, pogađa. Tanja Malesi, aplauzi za Tanju Malesiju koja odlično igra. Jubilarni 50. poen, ako se tako može reći, košarkašica osnovne škole Dragiša Ivanović. I vrlo smo blizu kraja ove utakmice i današnjeg programa. Evo, ovdje sjajna asistencija i laki poeni za Anđelu Rakočević. 10 poena Anđela Rakočević i ona sada najefikasnija u svom timu, jer 9 je postigla Mija Varagić, a 4 Nevena Jovanović. I vidjeli smo ovdje sjajno je to bilo i prilika za pokušaj sa linije penala. To je Nada Drobnjak, pogađa, dakle, sjajno, dakle, praktično 3 poena u jednom napadu, 53-23, a 33 poena upisala do sada Nada Drobnjak. Fantastičan učinak danas, nezaustavljive Nade Drobnjak. I to je greško u koracima, pokazuje sudija Vladimir Mugoša. 36 sekundi do kraja meča, poštovani gledaoci, 30 poena čak prednosti za Dragišu Ivanovića. Sve je ovdje odavno već poznato, samo koji će biti konačan rezultat. Zaustavljena je Teodora Zejak i ona je sada na liniji za slobodna bacanja. Neuspješno iz prvog puta, imaće naravno još jednu šansu. Tačno 28 sekundi do kraja utakmice, poštovani gledaoci, drugi put, međutim lopta se odbija od obruča. I lopta ipak sada će pripasti košarkašicama Branka Božovića. Varagić, Rakočević, evo prilike da se poentira za kraj. Nema koša, ali nema ni ovoga puta, ali još jednom, ali ni ovoga puta neće lopta u koš. 7 sekundi do kraja utakmice, 53-23, vođstvo Dragiša Ivanovića. Da vidimo, Nada za kraj i nema koša. Završena je utakmica, poštovani gledalci. 53-23, pobjede ekipe Dragiša Ivanovića protiv ekipe osnovne škole Branko Božović. 30 čak razlike, odlična Nada Drobnjak, 33 poena, zatim Andreja Đurić je postigla 12 i tako dalje i tako dalje. Najefikasnije u redovima Branka Božovića je desetka Anđela Rakočevića, 10 poena, a 11-ica Mija Varagić je postigla 9, a 13-ica Nevena Jovanović je postigla 4 poena. Poštovani gledalci, eto, to je bio današnji program, 4 prenosa, zanimljiva košarka, ima ovdje talentovanih djevojčica, lijep doživljaj je doći ovdje gledati ove utakmice. Dakle, 4 utakmice smo danas gledali Lige osnovnih škola B-Max ovdje u Podgorici. Hvala poštovani gledalci za pažnju, hvala što ste bili i danas s nama. Volimo vas mnogo, pratite mene Sport Televiziju, želim vam sve najljepše.